Hrvatska futsal reprezentacija jučer je ostvarila najveći uspjeh u svojoj povijesti na Europskom prvenstvu u Ljubljani. U pravoj drami protiv Francuza osvojili su brončanu medalju. Nakon neprospavane noći, hrvatski reprezentativci stigli su kući, a raspoloženje im nije pokvarila ni kiša koja je prije podne padala u Velikoj Gorici. I iz autobusa su izlazili uz hitove Doris Dragović. Iako nije bilo organiziranog dočeka, dobro raspoložene malo nogometaše ipak je dočekala nekolicina navijača. Nećemo se lagat, bilo malo besana, ali dobro je, nećemo se žaliti, ponosni smo, sretni smo, šta da kažem. Prva medalja u seniorskom futsalu. Da smo na utakmici posljednje bili puni emocija i kad se sve to slegne onda shvatiš što si napravio. Napravili smo jako puno, povijesni rezultat za hrvatski futsal, pa ako hoćete i za hrvatski sport i niko sretniji od nas. U prvom današnjem